Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Ja sam Nina Kljenak, a vi gledate Dnevnik N1 televizije. Tri su dana preostala do izbora za Ličko-senjsku županiju. Proteklih dana invazija HDZ-ovih ministara u Lici, danas zatišje pred buru. Premijer nema dojam da se u Lici vodi prljava kampanja. Oporba traži reakciju Povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa. U Dnevniku donosimo i ove priče. Andrej Plenković s ministrima u posjetu Zadarskoj županiji. Cilj je ravnomjerno jačanje regionalnog razvoja. Boravak u Zadru premijer završava susretom s HDZ-ovcima iz Zadarske županije. Slučaj Đuđice Klancir. Zbog legitimiranja novinarke u redakciji, ministar Božinović najavljuje moguće promjene. Sazvao i vrh policije. Sindikat policijskih službenika želi ostavku glavnog ravnatelja policije i poručuju ako policija ne može pronaći javnu osobu kako bi našla lopova. U slučaju žigosanja djevojke, ministrica Divjak smjenjuje ravnatelja kojeg je školski odbor jednoglasno odbio razriješiti dužnosti. Veliki izazov danas pred Dinamom na rasprodanom Maksimiru u osmini finala Europske lige dočekuje veliku Benfiku. Tri su dana preostala do izbora za Ličko-senjsku županiju. U posljednjih dana svjedočili smo ministarskom desantu na Liku, dok danas za promjenu ulice Ličkih gradova zjape kao i obično, prazne. Oporba zbog ministarskih obilazaka svakog kutka Ličko-senjske županije pak traži reakciju Povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa. Priča Elvira Mešanović. Prazne ulice Like, ministrima nakon više tjednog desanta, ni traga. Pro programu svi vode Liku blagostanje. Sad ko će prvi odvesti, a ko će zadnji, to se ne zna. Ništa neće biti bolje, ma kakvi, sve isto. Sve isto u Liki, nema Lik promjena nikakvih. Hvala Bogu, čekamo i to ćemo reći da znamo pri čemu smo i kako smo. Će li biti bolja Lika ili će biti gora, najvjerojatnije će biti bolja ako Boga ima. No HDZ se nije uzdao samo u Božju pomoć. Vladajući su obilazili svaki kutak Ličko-senjske županije, no nakon propitivanja medija povukli su ručnu, barem na jedan dan prije završnice kampanje. Ma dobro, evo, nema ni ovdje izbora, mi smo tu sad u Zadru na pet lokacija. Dakle, ovo je vlada koja se otvorila prema hrvatskim županijama, s hrvatskim gradovima, hrvatskim općinama. Vlada koja razumije prioritete svakog dijela Hrvatske, čija je zadaća vrlo visoko motivirana. Bez obzira gdje je na lokalnoj razini neka ova ili ona politička opcija na vlasti. Plenković s ministrima ovog puta u Zadru, zbog toga je odgodio i sjednicu vlade. Odgovaraju li time na optužbe da su okupirali Liku samo zbog izbora? Obilazimo sve županije u Republici Hrvatskoj. Ne znam, morat ćete pitati možda ured predsjednika vlade kad je dogovoren posjet, ne bih u to dakle ulazila. Najveći problem HDZ-a u Lici, Darko Milinović, još dan ranije održao svoj završni skup u Gospiću i udario po dojučerašnjoj stranci. Rekao sam, ne trebate proglašavati izvanredno stanje u Ličko-senjskoj, u Hrvatskoj, zato jer će zbog politike prema Ličko-senjskoj županiji HDZ, nažalost, imati najgori izborni rezultat otkad je povijesti HDZ-a u Ličko-senjskoj županiji. Ne možemo reći da smo na to ponosni, ali nismo za to krivi. SDP, koji se nada barem jednom mandatu zbog pohoda ministara na Liku, poziva na reakciju Povjerenstvo za sukob interesa. Slično razmišlja i ostatak oporbe. Jer ako nema najave određenog događanja, ako nema poziva medijima, poziva javnosti, nego neki ministar sa službenim vozilom se pojavi u nekom selu, pa onda ide u drugo selo, pa onda ode u treći grad i tako putuje policija da ga ljudi love po cesti, onda tu nisu čiste stvari. Svaka županija je bitna, ali ovo što radi HDZ, ovo trošenje državnih resursa, ovo navažanje sa službenim autima, ova kampanja koju provode u vrijeme radnog vremena kad bi trebali raditi nešto drugo je apsolutno nedopustivo.
A najveći skup okupljanje HDZ-ovaca tek slijedi u petak kada Plenković stiže u Gospić. Očito će borba za Ličko-senjsku županiju trajati sve do zadnjeg trenutka prije predizborne šutnje. Elvir Mešanović, N1 Zagreb. Idemo uživo u Liku u Gospić gdje je naš Ranko Stojanac. Ranko, može se slobodno reći danas zatišje pred buru. Ma, južina pred buru u stvari, ako ćemo istinu. Da, čeka nas velika borba Darka Milinovića, čovjeka čvrste ruke, ali nježnog dodira protiv HDZ-a. Darko Milinović vlada, dakle, strahom i uhljebljivanjem, za razliku od HDZ-a koji potpuno drugačije vlada uhljebljivanjem i strahom. Zašto? Zato što su oni uhljebnička sekta, to nisam ja rekao, već danas Krešo Beljak. Dakle, sve stvar novca, ne razvoja, već isisavanje novca iz preostalih resursa Like. Koga ima više, pa ne znam, Darko Milinović ne znam koliko ima i ne znam kakav sat ima, ali zato znamo kakav ima sat najveći lički HDZ-ovac Marijan Kustić, priča Hrva Krešića. Marijan Kustić nije znao da na ruci godinama nosi 40.000 kuna. Tako barem tvrdi nakon što mu je N1 televizija prije nekoliko dana skrenula pažnju na to da na ruci nosi sat čija je maloprodajna cijena 48.000 kuna, a kojeg nije bio prijavio u svojoj imovinskoj kartici. Kustić je u međuvremenu karticu nadopunio, tvrdi da ga je dobio kao obiteljski poklon. Stranački šef, koji se inače redovno hvali da je dobro informiran jer to od njega traži njegov posao, poslovično je neinformiran, kada to njemu odgovara. Ne znam, ja stvarno za razliku od vas nisam pratio koji on sat nosi, kad ga je dobio, kako ga je dobio, koliko košta. Znam o tome, evo, zahvaljujući vama i to u autu, jer mi je Marko to šapnuo dok smo se vozili ovdje. Ne mogu vam ništa o tome reći, ne znam o tome ništa. I dok je Plenković na ovaj način po tko zna koji put pokušao zatvoriti priču koja mu se ne sviđa, o tome je li propust Marijana Kustića politički ili moralno dubiozan, na bilo koji način, Plenković ništa nije rekao ni danas. Oporba nije propustila poentirati. Košta ravno 750 kuna sa PDV-om. I meni doista ne ide u glavu kako neki, a jasno je, zna se tko, predsjednik Ličko-senjskog HDZ-a ima sat vrijednosti 60.000 kuna za kojeg uopće nije znao i koji je danas kandidat kojeg podržava i Plenković, i Kuščević, i Jandroković, i kompletan HDZ. Meni to uopće nije uvjerljivo i nevjerojatno je kako već postoji tradicija u HDZ-u. Kako ti ljudi iz HDZ-a uvijek imaju satove 30, 40, 50 hiljada kuna. Ne? Počelo je sa Ivom Sanaderom, nastavilo se sa Mamićem, mislim on je isto iz HDZ-a, samo što ga se sad odriču, ali bio je jedan od najvatrenijih HDZ-ovaca. Analitičari smatraju da bi ovakav propust mogao loše odjeknuti u kampanji. Informacija da neko nosi sat od 30.000 kuna je poruka za sebe, pogotovo za one glasače unutar ovako slabo razvijenih područja u kojima koji mogu samo sanjati toliko veliki novac. Hoće li političke štete zaista i biti, pokazat će već nedjelja u Lici. Hrvoje Krešić, N1 Zagreb. Dakle, u nedjelju izbori, ali sutra je završna večer ovog festivala. Ujutro najprije dolazi Davor Bernardić, pa onda nešto kasnije i Milan Bandić, da bi sve završilo u ovo vrijeme velikim predizbornim skupom HDZ-a. Dolazi Plenković i kažu prvi ešalon njegovih ministara. Svirat će im Mate Bulić, vidi vraga, isto koji u spotu Darka Milinovića. Nina. Hvala ti, Ranko. Naš Ranko Stojanac javio se iz Gospića. Agencija 2x1 komunikacije provela je od 1. do 7. ožujka na uzorku od 413 ispitanika istraživanje uoči izbora u Ličko-senjskoj županiji. Donosimo rezultate uz napomenu da je margina pogreške visokih 4,8%. Za HDZ bi glasalo 24,1% ispitanika, a za listu župana Darka Milinovića 22,1%. HSP vođen gradonačelnikom Gospića dobio bi 12,9%, a Bura promjena 8,4%. Prag bi
prešla je lista SDP-a sa 6,4%. Neodlučnih je gotovo 13%, što bi svakako moglo utjecati na konačan rezultat. A sutra na N1 televiziji u posebnom izdanju Newsrooma pogledajte predizbornu debatu predstavnika svih 9 lista koje sudjeluju na prijevremenim izborima u Ličko-senjskoj županiji. Uživo iz novinarskog doma debatu vodi Domagoj Novokmet sutra u 16 sati samo na N1. Zaiskrilo je na relaciji HSS-HDZ i to u kampanji za europske izbore. Na predstavljanju Amsterdamske koalicije u Rijeci šef HSS-a Krešo Beljak poručio je kako HDZ mora biti smijenjen s vlasti na svim razinama, a potom i zabranjen. Odgovorio mu je ubrzo saborski zastupnik HDZ-a Tomislav Sokol, koji je Beljaka optužio da širi netrpeljivost. Hrvatska ne može naprijed. Oni su naš utek oko noge i mi, Amsterdamska koalicija, ćemo napraviti sve već na ovim izborima i onda na svakim sljedećima da se HDZ jednom zauvijek makne s vlasti, a kad se to postigne, onda će moj osobni prijedlog biti, za kojeg se nadam da će podržati i ostali koalicijski partneri, da se toj uhljebničkoj sekti zabrani djelovanje i da se nad njima provede lustracija. To se radi o jednom tragikomičnom pokušaju predsjednika, nažalost, marginalne stranke koja je sad po zadnjim anketama na otprilike 3% podrške birača, da dobije malo medijskog prostora. Očito je gospodin u strahu, očito nije ni sam uvjeren u to da njegova koalicija, odnosno koalicija koja pripada, skupljena sa svih strana, od razno raznih marginalnih strančica, može napraviti neki rezultat i zato sad pokušava malo dignuti atmosferu u medijskom prostoru. Međutim, problem je što to radi kroz širenje mržnje netrpeljivosti. A premijer i ministri današnji dan nisu proveli u Ličko-senjskoj, već Zadarskoj županiji. Obilazili su projekte, mahom one koji će se ili se već financiraju europskim novcem. U Zadru je naša reporterka Jelena Tešija. Jelena, iza dijela vlade naporan je dan koji za premijera završava susretom sa lokalnim HDZ-ovcima. Tako je, Nina, premijer Andrej Plenković danas je posjetio Zadarsku županiju zajedno s ministrom obrane Damirom Krstičevićem, ministrom Butkovićem te ministricom Žalac. Oni su napravili pravu malu mini turneju po cijeloj Zadarskoj županiji. Danas tijekom cijelog dana slušali smo kako se ovdje na području županije realiziraju brojni europski projekti koji bi trebali omogućiti boljitak na području cijele županije, koji bi trebali potaknuti gospodarstvo, također omogućiti zapošljavanje. Dakle, kada smo slušali te izjave koje su se konstantno ponavljali tijekom cijelog dana, mogao se lako steći dojam kako je ovdje u Zadarskoj županiji uistinu sve savršeno, te kako teku med i mlijeko. No ipak treba biti realan i reći kako stvari nisu takve. Naravno, činjenica je postoje brojna mjesta i brojni gradovi koji su doživjeli svoj razvoj proteklih nekoliko godina, koji se oporavljaju kako gospodarski, tako i po pitanju standarda ljudi koji ovdje žive. No također treba biti realan i svjestan i reći kako postoje još uvijek i brojna mjesta u Zadarskom zaleđu u kojem ljudi ne žive dobro, u kojima je standard zaista loš i treba će još puno novca, puno ulaganja i puno europskih, ali i drugih projekata kako bi život u tim mjestima postao bolji. Kako je današnji dan izgledao i koja su sve mjesta i projekte obišli premijer Plenković, ali i ministri, pogledajmo u priči kolegice Ane Mlinarić. Predah od Ličko-senjske županije premijer i ministri odlučili su provesti u Zadarskoj. Ovo je vlada koja se otvorila prema hrvatskim županijama, s hrvatskim gradovima, hrvatskim općinama. Vlada koja razumije prioritete svakog dijela Hrvatske. Obilazili su se upravo projekti financirani ili koji će tek konkurirati za europski novac. Ukupna vrijednost projekata u ovom financijskom razdoblju, kad govorimo o Zadarskoj županiji, a europskim fondovima je 1,5 milijarde kuna. U povijesti je Zadar bio uvijek sjecište puteva sjevera, juga, istoka i zapada i mi zaista, evo, s ovim terminalom, sa cestovnim prometom koji je riješen, sa zračnim prometom koje ćemo rješavati sljedećih godina, a nadam se vrlo skoro i željeznicom, mi zaista postajemo čvorište europskog ovog dijela Europe. Dva najveća projekta, trajektna luka Gaženica i proširenje zračne luke u Zemuniku.
projekt koji je ukupne vrijednosti negdje oko 500 milijuna kuna, koji obuhvaća rekonstrukciju postojeće uzletno-sletne staze, dogradnju nove od 700 metara i naravno rekonstrukciju i dogradnju ove zgrade putničkog terminala. Napravili smo glavni projekt za kompletnu stajanku, ishodili smo lokacijsku dozvolu što se tiče vojnog dijela piste i napravili smo parcelacijski elaborat. Iz Nove Gaženice vlada je isplovila prema otocima Ugljan i Pašman, gdje Europa pak financira izgradnju ribarske i trajektne luke. Građani zadovoljni projektima, no ne i posjetama političara. Pomoći će to da ćemo imati komodniji pristup obali, da ćemo imati mogućnost boljeg iskrcaja ribe. Vlada što dolaze, ovi naši ajmo reći spasitelji, to je nama usput. Mi smo navikli na sve ovo. Ja to smatram da je u redu. Jedino ne smatram da se recimo to protrčava kroz ova naša mjesta. Premijer i ministri tako su kroz dan protrčali kroz Benkovačku staru gradsku jezuru, koja također ide u obnovu preko europskih fondova, posjetili Zadar, Nin, ali i opet spojili ugodno s korisnim. Dan završavaju susretom s HDZ-ovcima. Ana Mlinarić, N1, Zadar. Čuli smo dakle kako premijer Plenković dan završava susretom s lokalnim HDZ-ovcima. Taj susret upravo je u tijeku ovdje u dvorani na Zadarskom Višnjiku. Gotovo svi sa stranačkom iskaznicom HDZ-a s područja grada Zadra su došli večeras ovdje, s obzirom na to da se premijer sastaje kako s predstavnicima županijske gradskih odbora, također i sa predstavnicima mladeži HDZ-a. I treba također još istaknuti kako se ovdje večeras trenutno na Zadarskom Višnjiku premijer Plenković nalazi u ulozi predsjednika stranke. Hvala ti, Jelena. Iz Zadra, Jelena Tešija. A vi ostanite s nama i u nastavku Dnevnika. Uživo smo na Maksimiru. Veliki izazov danas pred Dinamom. Na rasprodanom Maksimiru u osmini finala Europske lige dočekuju veliku Benfiku. I dalje brojne reakcije na slučaj upada policije u redakciju Net.hr-a i legitimacije novinarke Đurđice Klancir. Ministar unutarnjih poslova, koji je najprije rekao da je kod takvog postupanja sve bilo u redu, sutra saziva ravnateljstvo kako bi razmotrili postojeće propise i vidjeli mogu li se u buduće izbjeći neugodne situacije. Sindikat policijskih službenika želi ostavku glavnog ravnatelja policije i poručuje ako policija ne može pronaći javnu osobu, kako bi našla lopova. Prvo je MUP u svojem priopćenju naveo kako u njihovom sustavu postoji više osoba s imenom Đurđica Klancir, a onda je pomoćnik načelnika uprave policije kazao da se, kada su upisali to ime, pojavio samo prazan ekran. Zato su jednostavno poslali policajce na radno mjesto novinarke. Ako mene župan Žinić želi tužiti, on je to mogao učiniti kao i mnogi drugi, poslati tužbu na redakcijsku adresu, doći do mojih podataka googlanjem. To je mogao učiniti i njegov odvjetnik. Ne, išlo se na ovu metodu, dakle, poslalo se policijske djelatnike i izuzetno je važno da se utvrdi tko je poslao policijske djelatnike u takav bizaran zadatak. Zbog legitimiranja Đurđice Klancir, sindikat policijskih službenika sada traži smjenu ravnatelja policije Nikole Miline. Za njih je logično da se predmet prvo ispita, a potom utvrdi ima li potrebe za takvim postupanjem. Ako policija ne može naći javnu osobu, kako bi našla lopova onda. Ovo, mislim, me drži vodu i činjenica je da su policajci radili ono onako kako im je naloženo. Postavlja se pitanje ko naloži tako postupanje policije. Upravo zbog toga mi to i tražimo, zato što nas zanima ko je naložio da policajci ovako postupaju. Policajci su samo radili svoje posao, policajci ovdje apsolutno nisu ništa krivi. Kriv je netko ko je naložio ovako postupanje tih kolega na terenu. Župan Žinić odlučio je preko odvjetnika pokrenuti privatnu tužbu protiv Đurđice Klancir, a zbog postupanja policije utvrdili se da postoje manjkavosti u sustavu, reagirat će i ministar Božinović. Ako su policijski službenici postupali zakonito, ako su u postupanju bili pristojni, kako to nalaže profesionalni kod, a ako unatoč tome postoji problem, onda je na vrhu sustava da taj problem riješi. Ako je pitanje nedorečenosti pravilnika koji je ministar unutarnjih poslova donio 2010. tada to možemo vrlo brzo riješiti određenim izmjenama i dopunama koje ću ja potpisati.
a premijer danas ipak nije bio riječit. Ja sam već sinoć odgovorio na to pitanje, pa nema smisla da se ponavljam. Ministar Božinović za petak je zakazao sastanak s vrhom ravnateljstva policije kako bi se detaljno razmotrili postojeći propisi o postupanju policijskih službenika. Kontaktirali smo i ravnateljstvo policije, no do zaključenja priloga nismo dobili odgovor. Ivana Kopčić, N1, Zagreb. I veleposlanik SAD-a Robert Kohors komentirao je stanje slobode medija u Hrvatskoj i smatra da općenito u Hrvatskoj ona postoji. It seems to me that there is a lot of press freedom. I see a lot of article written. I think lawsuits that are not appropriate shouldn't be done and we shouldn't try and but they do need to be responsible for what they say and hopefully there can be a balance between freedom of expression and telling the truth. Odgovarao je i na pitanje oko borbenih zrakoplova, odnosno želi li SAD izravno pregovarati s Hrvatskom oko kupnje F-16. We don't have a position as to what that decision should be. We're waiting for the government to make their position clear and we're happy to be supportive. We're a good military ally of Croatia as Croatia is with us. Ministrica obrazovanja Blaženka Divjak najavila je da će pokrenuti postupak razrješenja ravnatelja Zadarske ekonomsko-birotehničke škole u kojoj je početkom veljače učenik vrućim upaljačem žigosao kolegicu ustaškim slovom U. To zakonsko pravo odlučila iskoristiti nakon što je tamošnji školski odbor u kojem sjedi i predstavnik Zadarske županije jednoglasno odbio prijedlog prosvjetne inspekcije. Fotografije žigosanja učenice zgrozile su javnost, ali ravnatelja Jozu Dragića ne. To nije istina. To moram reći nažalost da to nije istina. To je bila obična dječja igra, to je samo bilo prislanjanje u vrućeg upaljača. To... Što reći da nema slova U na tijelu djevojčice? Sigurno. Mjesec dana kasnije isto očito misli i školski odbor Zadarske škole koji nije po nalogu prosvjetne inspekcije smijenio ravnatelja. Tako je školski odbor, on ima mogućnost ne razriješiti ili razriješiti ravnatelja, tako i ministar ima mogućnost razriješiti ili ne razriješiti. Ovo je situacija kad školski odbor smatrao da, kako je izglasao, da ne postoji razlog za smjenu, a ministar može po zakonu donijeti odluku o razriješenju. Na tragu solidariziranja s Jozom Dragićem lokalne udruge ravnatelja, članovi školskog odbora, tako su odgovornost prebacili na Zagreb. Ministrica obrazovanja nema dvojbi. Ja ću sada pokrenuti postupak razrješenja ravnatelja. U tom postupku postoji procedura i traženja, odnosno odgovora ravnatelja na nalaze inspekcije, ali evo ja svoj dio odgovornosti u tom smislu preuzimam. Županijski pročelnik za obrazovanje nije znao reći zašto je tako odlučeno, ni kako to da se promijenila odluka da se podrži smjena, što je ranije najavio župan, a ne izjašnjava se ni o odluci ministrice. To je pitanje zakona, znači mi nasilje naravno osuđujemo, ne znam ko u Hrvatskoj to ne osuđuje, ali školski odbor je postupio sukladno zakonu, znači on može, a ne mora, tako i ministar može, a ne mora razriješiti ravnatelja. A ministrica poručuje da kod prevencije i borbe protiv nasilja treba biti konkretan i preuzeti svoj dio odgovornosti. Žalosti me ova situacija u kojoj smo sada, da školski odbor ne samo da nije postupio prema prijedlogu inspekcije, nego da se čekalo zadnji trenutak i bez obrazloženja se zapravo medije poslala obavijest da je znači školski odbor nije razriješio ravnatelja. Tako će ravnatelj koji je uz izjavu o dječjoj igri imao i onu da su poteškoće u školi počele kada su se u nju počeli upisivati učenici s teškoćama, ostati na dužnosti dok se, kako je to običaj u Hrvatskoj, ne provedu odluke odozgo. Igor Bobić, N1 Zagreb. Nalazi nadzora HZZO-a prema kojima je lani gotovo trećina bolovanja bila neopravdana ili lažna, na noge je digao hrvatske poslodavce koji upozoravaju da zbog lažnih bolovanja cijelo hrvatsko gospodarstvo trpi goleme štete. Ivan Hrstić. Dosta je bilo, poručuju iz HUP-a. Nigdje drugdje u Europi poslodavci ne plaćaju i do 42 dana bolovanja. Što je pa, kažu, još jedan od razloga zašto su hrvatske tvrtke sve nekonkurentnije. Oni bi plaćali, ali samo do 15 dana bolovanja. Mislim da je to neprimjereno, da je to veliki teret za poslodavaca, a ono što nas je dodatno ogorčilo je činjenica da 30% su lažna bolovanja. To je iznijelo sam HZZO. Što je otprilike, ako uzmete prosječnu hrvatsku plaću, to je otprilike oko 800 milijuna kuna mi plaćamo ili trošimo na neopravdana bolovanja. Prema tome, to je 106 tisuća plaća za naše radnike.
Poslodavci traže sastanak s ministrom Kujundžićem i drugim resornim ministrima. Moram vidjeti što je to HUP artikulirao. Danas smo bili u drugim obavezama. Vjerujem da će nešto o pitanju bolovanja kazati ministar zdravstva Kujundžić. Nekadašnji ministar poduzetništva pak suzama poduzetnika ne vjeruje. Prvo veli nek osiguraju poštene plaće i uvjete rada. Ako mene pitate, ja sam tu na strani ljudi. Znači, sa te strane ne vjerujem da bi iko ko je pošteno plaćen i zadovoljan sa svojim poslom i želi stvarati, ima pravo ustavom na rad, na taj način izbjegavao da radi. A možda postoje i drugi načini da se poslodavce rastereti, upozorava ekonomist na privremenom radu u politici. Poslodavcima treba otvoriti druge kanale, pa uzmemo samo da postoji preko 200 parafiskalnih nameta, više ne zna niko, dragi Bog, samo zna pobrojati sve te parafiskalne namete. U HUP-u suočeni s masovnim odljevom radne snage u posljednje vrijeme šalju poruke o nužnosti isplaćivanja većih plaća. Na ovaj način, kažu, mogli bi ih dodatno povećati. No kao da ne vide problem u tome što bi bolesni radnik već nakon 15 dana primao znatno umanjenu plaću. A naše analize pokazuju da će smanjivanjem tih dužina trajanja koje plaćaju poslodavci i država biti puno aktivnija oko kontrola, a i naravno radnici će vjerojatno biti skloniji ići ili manje koristiti ova neopravdana bolovanja nego što je do sada to bilo, ako im plaću nakon 15 dana plaća HZZO koja je naravno manja nego što to plaća poslodavac. Ako težimo Europskoj uniji, kad njima paše, onda se moramo uskladiti sa Europskom unijom, pa ono što mi tražimo da se i za bolovanje uskladimo sa Europskom unijom, da taj prosjek bude 15 dana. A tako je tvrde poslodavci u većini europskih zemalja. Pa navode primjere Mađarske, Švedske ili Norveške, gdje poslodavci plaćaju 2 tjedna, Slovačke najviše 10, te Rumunjske samo 5. Kako bi pak to utjecalo na javni zdravstveni sustav, očito ostavljaju za neku drugu raspravu. Ivan Hrstić, N1 Zagreb. Zagrebačka policija istražuje muškarca osumnjičenog za napad na dvojicu romskih dječaka koji se dogodio jučer oko 17 sati na Zavrtnici. 14-godišnjak i 13-godišnjak su prema navodima stanara uništavali klupicu u parku, nakon čega ih je 63-godišnjak fizički napao. Napadnuti dječaci izjavili su pak da su čekali pred trgovinom djevojke kad je na njih s balkona počeo vikati muškarac, te je potom izletio iz zgrade i napao ih palicom. Doveden je u policiju radi kriminalističkog istraživanja, a dječaci su zadržani na liječenju u dječjoj bolnici. Pružena im se liječnička pomoć, ne bi prejudicirali sa ozljedama. Dakle, kao što i je građanin, dakle, provodi se kriminalističko istraživanje vezano za cijelo taj događaj i utvrdit ćemo točne okolnosti, dakle, kako se dogodilo, što se dogodilo i utvrditi eventualno prekršajnu, odnosno kaznenu odgovornost. Dok sam ga vidjela na podu kako je on ležao, sav od krvi, dole zamislite da vidite vi svoje dijete. Znači, taj čovjek nije ni vidio, nije razmišljao šta radi. Znači, kad udara s tim predmetom odraslu osobu, a kamol malo dijete. Za sada ne može ni jesti, jer dobija onu infuziju. Doktori se zbog nečega boju. Mora postojati neki razlog čim je doktor rekao da ne smije ništa jesti. Dobija tu infuziju, neke lijekove, žali se na leđima. Jučer sam došla na kraju događaja, tako da ne mogu ispričati u stvari šta se točno dogodilo, ali kad sam ja došla, klupa je bila potrgana, Kasnić je za reklame bio iščupan i bila je tu policija koja je vršila uviđaj. Evo, to je sve što ja mogu reći. Ako se radi o govoru mržnje, rekao sam da ću sve učiniti i razgovarat ću sa ministrom da se sankcionira i da bude osoba kažnjena. Jer samo na takav način ćemo zaustaviti govor mržnje koji se unatrag nekoliko godina dešavaju upravo prema romskoj zajednici. Ono što me najviše me boli to što nikad počinitelj nije kažnjen. Predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović u posjetu je Briselu, gdje se sastala i s predsjednikom Europskog vijeća Donaldom Tuskom i predsjednikom Europske komisije Jean-Claude Junckerom. Na poziv Odbora za ženska prava i ravnopravnost spolova Europskog parlamenta u povodu Međunarodnog dana žena predsjednica je govorila na sjednici Međuparlamentarnog odbora na temu snaga žena u politici. Morala sam se izboriti i ustrajati za svoju poziciju i u životu i u politici, kao i bezbroj drugih žena u Hrvatskoj i Europi, rekla je Grabar-Kitarović. U ovoj borbi za jednakost postigli smo puno toga, međutim još uvijek puno toga
preostaje ispred nas. Rekla sam da sam kao predsjednica Republike Hrvatske podizala i zapravo i razbijala te mnoge staklene stropove. Međutim, da bi se to postiglo, potrebno je uložiti puno napora. Često to nosi sa sobom i osobnu cijenu, a naravno u to je uključeno najčešće kod svih žena u svim profesijama, ne samo u politici, da bi bila jednako shvaćene kao i muškarci, moraju često uložiti puno više energije, puno više truda. Predsjednica se u razgovorima s predsjednikom Europskog vijeća Donaldom Tuskom i komisije Jean-Claude Junckerom zauzela da se u idućem višegodišnjem europskom proračunu ne smanjuju sredstva za kohezijsku politiku za koju je Hrvatska posebno zainteresirana. Obzirom da su u tijeku pregovori oko toga i da Hrvatska tu ima svoje interese koji se odnose na zadržavanje fondova novaca u klasičnim politikama kao što je zajednička poljoprivredna politika i naravno kohezijski fondovi i na činjenicu da naravno za nas bilo kako podizanje one nacionalne participacije bi bilo pogubno, pogotovo u nekim krajevima koji ni s ovim postotkom ne mogu sufinancirati europske fondove. Mađarska će zamijeniti predizborne plakate zbog kojih je Europska pučka stranka zaprijetila da će izbaciti vladajuću stranku Fidesz iz svojih redova, objavila je vlada u Budimpešti. Šef kabineta mađarskog premijera Viktora Orbana rekao je da će plakati biti zamijenjeni idući tjedan drugima na kojima će se promicati Orbanovi planovi za povećanje nataliteta. Naglasio je da njegova stranka želi ostati članom EPP-a. Mađarska svoju kampanju za europske izbore temelji na protivljenju imigraciji, pa je postavila plakate na kojima optužuje Junckera i Georgea Sorosa da planiraju uništiti europsku civilizaciju dovođenjem velikog broja muslimana. Weber je pozdravio objavu Budimpešteno od 12 stranaka članica EPP-a i dalje traže da se o isključivanju Fideza raspravlja na sastanku 20. ovog mjeseca. Velika Britanija će vjerojatno odgoditi izlazak iz Europske unije ako parlamentarci odbiju vladin prijedlog izlaznog dogovora u glasanju sljedećeg tjedna, rekao je ministar financija Philip Hammond, dok i dalje traju pregovori Unije s vladom Tereze May. Ako u utorak premijerkin plan ne prođe, morat ćemo u parlamentu imati konsenzus oko toga koji je put naprijed. Vjerojatno će doći do produljenja vremenskog roka i mnoge stvari za koje smo mislili da su sigurne, postaće nesigurne. Kineski telekomunikacijski gigant Huawei objavio je kako je tužio američku vladu zbog njenog zakona o zabrani korištenja njihovih proizvoda i opreme u državnim službama zbog sigurnosnih razloga. Tenzije oko Huawei-a zaoštrile su kinesko-američke odnose posljednjih mjeseci u vrijeme kad dvije zemlje vode pregovore o novom trgovinskom sporazumu kojim bi se spriječio dugotrajan trgovinski rat. Huawei, najveći svjetski proizvođač telekomunikacijske opreme, suočeni s propitivanjem zapadnih država zbog povezanosti s kineskom vladom i američkih optužbi da omogućava špijunašu, zbog čega Washington poziva na bojkot njegove tehnologije. Huawei odgovara: The US government has long branded Huawei a threat. It has hacked our servers and stolen our emails and source code. Despite this, the U.S. government has never provided any evidence supporting the accusation that Huawei poses a cybersecurity threat. No, Amerika odbacuje kinesku tehnološku ekspanziju i traži da druge države zabrane i Huawei-evu 5G infrastrukturu, za koju tvrde predstavlja sigurnosnu prijetnju. SAD je u zasebnom slučaju u siječnju optužio Huawei za prijevaru prijenosa novca, opstruiranje pravde te urota radi krađe trgovinskih tajni T-Mobile. Huawei 6 remedies, including a declaratory judgment that the restrictions targeting Huawei are unconstitutional. We are left with no choice but to challenge the law in court.
Uz američko-kineski trgovinski rat, optužbe za nefer transfer tehnologije i nepoštivanje pravila copyrighta, stvari su se zaoštrili koncem prošle godine kada je u Kanadi pod optužbom za prijevaru i kršenje američkih sankcija i trgovanja s Iranom privedena glavna financijska direktorica Huawei-a, kćer vlasnika Meng Wanzhou. Prošloga tjedna uložila je tužbu kanadskom sudu zbog kršenja ljudskih prava upravo na dan kada je ministarstvo pravosuđa dalo zeleno svjetlo za njezino izručenje SAD-u. I europski čelnici na samitu ovoga mjeseca raspravljat će je li ostvariva zabrana Huawei-evih mobilnih mreža nove generacije za koje se kažu sumnja da mogu služiti za špijunažu. Ivana Dragičević, N1. Istinske rock ikone, jedan od najutjecajnijih bendova svih vremena, veličanstveni The Cure, headlineri su 14. in-music festivala. The Cure će svoj prvi nastup pred zagrebačkom publikom održati na glavnoj pozornici najvećeg festivala na otvorenome u Hrvatskoj, koji će se održati na Jarunu od 24. do 26. lipnja. Zadnji ponedjeljak mjeseca lipnja zasigurno neće biti žalostan, a utorak i srijeda će svakako biti sjajni. Iako se još uvijek ne zna na koji će od ta tri dana The Cure po prvi puta izliječiti zagrebačku publiku. Simbol 80-ih stiže na 14. izdanje In Music Festivala na zagrebačkom Jarunu. Činjenica je da se malo tko osim Roberta Smitha i družine može pohvaliti da su oblikovali čitav jedan glazbeni žanr i utjecali na toliko glazbenika širom svijeta. Even the rare occasions when people have said they like us and I don't like them, you know, I don't say anything. I've actually grown up to admire anyone that does anything. I think when I was younger and I felt more threatened by, you know, people I perceived as competition, I was less able to like what other people were doing. I mean, now I wouldn't, even if someone's doing something I absolutely hate, at least they're doing something. So I admire the fact that they're out there doing something. Hitmakeri našminkanih očiju zato svoju glazbu stvaraju već dugi niz godina. Što više, posjetitelji In Musica imat će priliku s bendom proslaviti 40. godišnjicu u istinu izvanredne karijere. Iako su albumom Blood Flowers 1999. godine najavili kraj, 20 godina kasnije ne posustaju. So yeah, I was pretty serious about ending it, because I'd always promised myself that I would reach 40 and then I would do something else. It was kind of one of, you know, I'd set myself this that kind of like milestone, and it was all going to plan, except that I didn't actually feel like I wanted to stop. That was the flaw in the plan. I hadn't considered like how I would feel about what I was doing. Ovogodišnji In Music Festival održat će se na već dobro poznatoj lokaciji Jarunskih otoka u Zagrebu od 24. do 26. lipnja, a u prodaji su i trodnevne ulaznice po cijeni od 499 kuna. Mateja Dominiković, N1, Zagreb. A na samom kraju slijedi vremenska prognoza koju je pripremila Teja Blažević. Lijep pozdrav, dragi gledatelji. Jugo je sve intenzivnije, aktiviran je, vidimo, meto alarm i upozorava na olujne udare juga. Treba računati na vrlo vjetrovite uvjete, kako na moru, tako i u gorju gdje dominira jugozapadnjak. Upravo je vjetar južnog smjera danas podignuo temperature do visokih 24, koliko je izmjeren u Karlovcu, što je primjerenije svibnju nego ožujku. Već sutra bit će svježije, kako će biti promjenjivo, a povremeno će padati i kiša. U noći oborina izgleda na sjevernom i dijelu srednjeg Jadrana i u gorju, gdje će biti pretežno oblačno i može pritom pasti malo kiše. Drugdje u zemlji bit će, vidimo, uglavnom suho i na oblaka će biti umjerenija. Sutra će diljem zemlje biti promjenjivo oblačno i prolazno posvuda može biti slabe oborine, i to najizglednije duž Jadrana i na istoku unutrašnjosti. Uz kišovita razdoblja, ponegdje praćena i grmljavinom, bit će i onih kratkih sunčanih.
Šarolik petak je pred nama i vjetrovit. Na kopnu će puhati umjeren do jak jugozapadnjak, dok će obalom dominirati jugo jako i vrlo jako, osobito u Dalmaciji. Kako strujanje definira temperatura, one će u noći i ujutro biti uglavnom u rasponu od 6 do 9 unutrašnjosti, vidimo duž obale većinom od 11 do 14. Sutra će maksimalan broj stupnjeva biti pretežno od 17 do 20 diljem zemlje. U subotu će biti još malo svježije, vidimo i promjenjivo oblačno, pri čemu je oborina najizglednija na istoku unutra. Duž Jadrana u Gorju i Dalmatinskom zaobalju. Nedjelja će biti skromnija kišom koja je izgledna eventualno na kopnu i na širem riječkom području. Osim po oborini, vikend će se i dalje poznavati i po južini. U ponedjelja nas čeka promjena u strujanju, novo jače na oblačenje. Uz kišu padom temperatura u Gorju može biti i malo snijega, osobito u noći na utorak. Očito se još moramo malo strpiti do službenog početka proljeća. Gledali ste Dnevnik N1, gošća Presinga Sandre Križanec u 20 sati je Gordana Kovačević, predsjednica kompanije Ericsson Nikola Tesla. Sve ostale vijesti potražite na našem portalu n1info.com, društvenim mrežama i mobilnoj aplikaciji. Hvala na pozornosti i ostanite i dalje uz program N1 televizije.